Evo, ja sam vezana dosta za Mediteran i sa mojom udajom za Spličanina, tako da i kasnije moji radovi počeli su u koloru, u boji, u kolorizmu, plavoj boji. Evo, do danas sam stvorila negdje 35 tih bibliofilskih izdanja i veliki broj grafičkih listova. Pedagog sam, evo, na Akademiji likovnih umjetnosti, imamo i doktorski studij, nekoliko studenata imamo i iz područja Dalmacije. Imala sam i nekoliko slikarica koje su kod mene završile grafiku na Akademiji u Zagrebu. Evo, zahvaljujem se svima i vama koji ste došli u ovakvom broju da uveličate ovu mapu. Hvala još jednom. Evo nekoliko riječi samo da kažem. Jako mi je drago i zapravo sam počašćena kad me kolegica Iva Kerber pozvala da sudjelujem u realizaciji mape posvećene obljetnici 450 godišnjici Marina Držića sa kolegicom Majom Pranković. Čitava ta suradnja koja je trajala skoro godinu dana bila je, mislim, vrlo uspješna, konstruktivna i na obostrano zadovoljstvo da imamo primjerak mape koja zapravo, mislim, neskromno možda zvuči, zaslužuje ovu veliku obljetnicu. Htjela bih reći da smo ovdje se osjećamo kao doma, da smo lijepo primljeni, zahvaljujemo na gostoprimstvu i ljubaznosti, na svemu što smo lijepo doživjeli ovdje. Prije, kad je bila obljetnica Ive Vojnovića, isto sam radila u svojoj biblioteci Dub, jednu pjesničku grafičku mapu koji urednik i predgovor radio Luko Paljetak. I ovo je sada evo druga sa jednim dubrovačkim autorom. Nadam se da ćemo nastaviti takav niz obljetničarskih primjeraka. Hvala vam svima što ste došli. Ovime je završena ceremonija otvorenja. Pozivamo vas da razgledate listove grafičke mape i da ne zaboravim, izložba grafičke mape trajaće do 31. prosinca ove godine. Hvala. I naravno da se potratate iza, kako je red i običaj. Još sam samo ovdje dužan zahvaliti našim glumcima koji su tu negdje, koji nam uvijek rado nekako uveličaju ove događaje. Našem ansamblu za ranu glazbu Lacariusu, koji svojim muziciranjem uvijek iznova oduševljava, i naravno predstavnicima medija bez kojih ovaj glas dalje ne bi mogao bez vas. Stoga još jednom hvala vam uopće što pratite sve naše programske aktivnosti u obljetničkoj godini. Hvala vam lijepo.